Da li je uvijek baš tako crno? Ili nije? Voleo sam da zamračim, jer sam u tom mraku imao zonu komfora, zonu na koju sam navikao i u kojoj sam se osjećao kao svoj na svome. Tu su se rađali izgovori, opravdanja i laži, neophodna hrana za neophodnu snagu daljeg propadanja. To nije nimalo lako. Mučno je i teško, a ujedno i slatko i gorko. I za neuspjeh je potrebno znanje. Ako ste graditelj, a imate fantaziju, stvorit ćete umjetnička dela. Međutim, ako ste rušitelj, a isto imate fantaziju, onda morate da se liječite.